Veliki pozdrav svima youtuberi, dobrodošli u novi klip. Danas igramo Clash Royale. Da youtuberi, igramo Clash Royale i obavezno ovaj klip lajkujte, šerujte i subscribeujte se na kanal, znači sad i tad. Uglavnom otvaramo danas Giant Chest i Free Chest 1, tako da ćemo odmah početi. Uradit ćemo, ok, dobro, Free Chest, logika, kao da sam što očekivao, razumiješ. Međutim, sad od ovog chesta, to jest od ovog chesta očekujem svašta, inače imam 1609 trofeja i da brate, ušao sam bio u arenu 6, malo ne reče 7, u arenu 6, međutim odigrao sam jednu, ispao sam odmah, to je dobro mnogo. Da li ste vi spremni da otvorimo ovaj chest, pitanje je sad, a ja sam znači već počeo. Ok, golda sam dosta dobio, goblina sam dosta dobio, Tesla, ok, volkari i ništa posebno. Tu jebem ti Giant Chest i Matijar, znači ja ne vjerujem. Inače ovo mi je trenutni dek, nema veze, ajde da mi krenimo na battle, znači tad i sad. Još jednom kažem, lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal, šerujte ovaj klip i tako dalje. Youtuberi, ovaj odmah, znači krenuo nekako od ovog priče, međutim nema ni kod mene Burazeru, zašto? Zato što Šone napada tad i sad. To je to Burazeru, ovo mu je životna greška što je čovjek uradio, daj bože da bi nam bilo mnogo dobro, ali jebi ga. Pazi, samo čekam balona Burazeru, znači on će balona baciti, samo je pitanje vremena, bukvalno, ja sam ti rekao, znači ovog balona čovječe prezirim, znači kartu prezirim, ma bravo, udariš jednom bombom, a zviz ode u pičku svoje materne sve. On se bazira na samo jednu moju kulu, brate, dok ja se baziram, razumiješ, na jednu i drugu, ali, mnogo low mi je, brate, ostalo, mnogo low mi je ostala kula, ovo ćemo ovako, to je to. Bravo Burazeru, sad će te past prvo ova kula, ova dole je već pala, nadam se da ću pobijediti. Pošto je ovo Clash Royale, čisto sumnjam da ću uspjeti da pobijedim, pošto jednostavno ono što se kaže nikad se brate moj ne zna, pa tako i ovaj put, međutim njemu ovdje ode drugi turet sad, znači mora, nemoj me sam spriješi s nečim, molim te. Ej jebi ga, ovi pogidoše, bravo, to je to, turet mu pada, to je to, jes, moj win. Moj win definitivno, ne može on ovdje ništa, bukvalno, zašto? Zato što sam bolji, logično. Kratko i jasno, Šone pobjedio, vjerovali vi ili ne, ali tako je Burazeru i znači dobio sam 30 još trofeja, mogli bi čak da uđemo u ovom klipu i u arenu 6, ali o tom potom, znači da ja sad tu čisto sumljam da ću ući, ali znači čisto sumljam da ću u ovom klipu ući u arenu 6, znam je Skutaršatove arene 5, rodio bi se brate. Napad je počeo tako što je bacio princa, međutim on čovjek nije svjestan da ja ovo mogu uraditi, da će sjebat automatski. Ma bravo Šone, majmune jedan. Napadamo drugu kulu, ja vam kažem youtuber, ja sam ovdje izgubio, ali ajde, o tom potom. Opet i ovaj balona ima, idi u pičku svoje materne, jebem ti Clash Royale imate. Youtuber, ne mogu da vam objasnim koliko ja zapravo tu kartu ne mogu da smislim, ne mogu jednostavno, ne volim kartu vid točma. A jebi me odmah, znači odmah me jebi, idi u tri pizde svoje materine. Postavljamo ovdje princa, vjerujem da mi je to greška, ali kao što i rekoh, čovjek vidio tureta, znači nije. Ajde u pičku materno, bacaj se. Pa dokad, moj bože, koliko ovaj čovjek ima balona, šta je ovo, daj bože, sam jedan turet onda da mu skinem barem. Jel ovo normalno više je ovo te igrica? Ajde. Još 20 sekundi je ostalo, ajde uništavaj. Bravo goblini kraljine jedne. Ma bravo, evo ti njeg, znači evo ti balona i boga, znači ne možeš ti ovdje ništa čovječ. A evo li te zmaj, otkud ti sad zmaj? Match over, neriješeno Burazeru, bolje išta nego ništa. Ok, znači čekamo i ja i on, eliksir su nam full, znači samo je pitanje vremena kad će čovjek šta baci, to je to. U ovom slučaju ćemo ovo ovako odraditi, iskreno se nadam da neće baci, brate moj, jer ovo se, ma bravo, nek ti zmajeve bacuje, jebo li ti zmaj mater. Ajmo, napadajte sad, ojebo ti zep mater, otkud sad i zep, čovjek ima, znači ima Fred 20 karata u deku, šta je ovo ba? Ok, imam svih 10 eliksira, čekam, znači bukva, to je to, čekao sam ovo da on uradi, znači sad ćemo mi ovo ovako da napravimo, znači biznis sad pa sad. Ovdje princa bacamo s druge strane, nadam se da će uspjeti, sad će čovjek zepa bac, pa što sam vam rekao, znači kad ovako pogodim, rodio bi se još 3 puta. Međutim, njemu turet najvjerovatniji da ode, znači njemu turet ode, kurac moj, lov je. Doduše, aj bože da ga skinem sad. Znači, ajde da ga skinemo na brzinu, ajde, ajde, ujebuli ti goblin mater. Ovdje desno baca on zepa, to znam od prilike, ako baci slučajno zmajeve da ja ovu pripremim, to je to. To je to u razoru, ovo je, znači sad pa sad, ajde udri, udri. Čovječe, zar je ovo moguće, jebem ti futbal igri. Alo, bolan, ovo je moj win, mora biti moj win, mora da bude moj win, sad. Alo, čovječe, znači sad moj win, to je to, jes. Dobro je, brate, dobio sam još 30 plus trofeja i dobio sam 12 golda, nemam ovdje mjesta, znači, za još čestova, što je fantastično, inače, znači, fali mi još skroz malo da uđem u arenu, znači, 6, što je mnogo dobro. Ništa youtuberi, to je bilo to sve što se tiče ovog klipa, iskreno se nadam da ste uživali, ako jeste, lajkujte klip, šerujte klip, subscribeujte se na kanal, pritisnite ono, znate ono, zvonce, to je to. Veliki pozdrav od Šoneta.